Pa ne znam, ovi ljudi su nažalost slabo radili sve posao. Nije se moglo, ovo što se desilo se nije smjelo desiti, a bez da je njima zapisao. I to je objektivna odgovornost. I ljudi su otišli, mislim. Ja se ne bojim za njih, to su sposobni ljudi, neki su pred penziju, neki će raditi kao konzultanti, radit će malo više, kao što su radili do sada, jer bi sad očito nisu puno radili. Jer da su radili, osumljali, bili bi znači što, zabadili bi nos u nešto što je njihov posao, ovako odlaze, neće ih niko tražiti da materijal odgovaraju za nanesenu štetu, neće ići u istražni zatvor, šta je fora? Znači, novi ljudi u Ukrajini možda mogu imamo to što imamo sa mađarskom stranom. Treba prihvatiti. Prošlo je vrijeme za pomaganje, kukanje, utraživanje Sanadera, ovoga, ovoga. To smo radili prije 10 godina. Jesmo li se makli svjesno? Nismo. Dakle, koji je zaključak? Moramo to prihvatiti i probati zajedno sa mađarskim suvlasnicima koji imaju nešto veći udio u vlasništvu, od toga napraviti dobru kompaniju i nastojati da nam to ne truje odnose sa mađarskom koja nam je susjedna država. Znači, mi mislite da trebamo raskinuti? Moramo surađivati. Kako? Ne možemo nastaviti. Dakle, vezani smo ugovorima i to će nas koštati milijarde. One milijarde koje je premijer prije 6 godina obećao najte se kupe naš milijar. Ali to se nije dogodilo zato što tih novaca nema. Dakle, to su delikatni vlasnički odnosi. Tu ima dosta politike s mađarske strane, ali to znamo od početka. Dakle, šta ćemo sad voditi? Da, stan 30-godišnji rat. S 30-godišnjeg rata Europa je izašla sakata, to nije ojačala, nije uništila. Izašla je sa trećinom stanovništva manje i sa milionima lida. Prema tome tu su Mađari, ako jesu da jesu, to su naši susjedi, tako oni misle o nama. I zato se u zadnje vrijeme i više družim i družit ću se s ljudima koji predstavljaju Mađarsku, usprkos razlikama koje postoje među nama ideološkim, ali ne mogu od svega raditi ideologiju, nemam pravo. Ne. Sad će Europska unija iz ideoloških razloga Mađarsku uskratiti 2/3 sredstava koje je trebalo dobiti kroz kohezijsku fondove. To su ovi pametnjakovići iz sela. To je katastrofa. Ja ću se prvi boriti da se Mađarska to napravi, a da se nikada ono ne prestane objektivno dokazivati, nikad se umoriti dokazivanje i kritizirati ono što Orban u nekim slučajevima radi. Ovo se uzima 2/3, šta se da se prebaci u ruski Mađarsku gurne prema Rusima, a to su i sa Srbijom. Duše za Srbiju nemam razumijevanja kao što imam za Mađarsku. Mađarska nas nikad nije napravila. Bar ne u zadnjih 100 godina.